taj način Slavic Soundwalking poziva korisnike aplikacije da izađu, stave slušalice i krenu na pažljivo odabrane rute. Dok se kreću ulicama grada, okoliš oko njih se tiho transformira snagom zvučnog pripovijedanja. Svaka lokacija, iako ne izravno povezana s pričama, služi kao kulisa koja pojačava maštu slušatelja, čineći narativno iskustvo duboko osobnim i dostupnim svima. Kroz ovu inovativnu platformu spajanje fizičke aktivnosti i kulturnog istraživanja pruža priliku sudionicima da se na dinamičan način povežu s duhom slavenske književne kreativnosti. Ova mobilna aplikacija trenutno sadrži 75 kratkih priča na hrvatskom, srpskom, slovenskom i engleskom jeziku, te znakovnom jeziku, čime se omogućava pristupačnost gluhim i nagluhim korisnicima. Također, priče se mogu čitati i prilagoditi osobama s teškoćama u čitanju. Aplikacija se isključivo koristi na pametnim mobilnim uređajima, te se aktivira pomoću GPS usluge. Kako aplikacija točno radi? Korisnik prvo mora preuzeti aplikaciju Slavic Soundwalking iz Google Play Store-a ili Apple App Store-a na svoj pametni telefon. Nakon instalacije, korisnik treba omogućiti pristup geolokacijskim uslugama na svojem uređaju. Aplikacija Slavic Soundwalking ima unaprijed definirane rute ili točke u gradovima poput Zagreba, Beograda i Ljubljane. Dok korisnik prolazi pored određenih točaka, aplikacija automatski aktivira i reproducira priče. Ovo se postiže putem push obavijesti koje upozoravaju slušatelje da su u blizini točke gdje mogu iskusiti novu priču. Poslušane priče označene su sivom bojom, dok su one dostupne za preuzimanje označene bojama loga Slavic Soundwalking. Korisnici mogu birati ponovno slušanje omiljenih priča, napraviti kolekciju svojih najdražih priča ili istražiti više informacija o autorima i temama. Ako žele ponovno poslušati pojedine priče, odaberu opciju ponovnog slušanja odabirom priče na karti. Mobilna aplikacija također mjeri zagađenost i buku u okruženju, pružajući korisne informacije o kvaliteti zraka i razini buke tijekom interaktivnih šetnji. Ovo dodatno obogaćuje iskustvo korisnika, omogućujući im da budu svjesni okoline u kojoj se nalaze, te da donose informirane odluke. Zanima, kako ste došli na tu sjajnu ideju da ponudite, dakle, slušateljima konzumaciju kratkih priča u hodu i ne manje bitno da povežete tri glavna grada susjednih nam država, Zagreb, Beograd i Ljubljana? Predpostavljam, da, čuje se. Okay. Hvala, draga Aleksandra. Projekt je u biti nastavak višegodišnjeg projekta Hrvatski zvukopis, što možda znate, koji je započeo 2019. A sama naša umjetnička organizacija se bavi isključivom postavom kulturnih događaja i kulturnih sadržaja u primjenom digitalizaciji, tako da osim Hrvatskog zvukopisa, koji je bio prvi početni višegodišnji program, i tu ću nadodati i drugi program inačica za djecu koja se zove Basna bajka Burg, gdje u samom Zagrebu imamo više od 90 priča suvremenih autora, bajki, basni, stare hrvatske književnosti, evropske književnosti i svjetske, pardon. Nastavak Slavic Soundwalkinga, u stvari početak Slavic Soundwalkinga, kao što sam rekla, je nastavak Hrvatskog zvukopisa gdje se nalaze sadržaje. Ovdje se čuli da ima 75 sadržaja, u Hrvatskom zvukopisu imamo skoro 100 sadržaja, koje je jedna vertikala presjeka stare hrvatske književnosti od Marka Marulića, Šenoj, Krleže i tako dalje, pa do suvremenih autora i ta vertikala se nastavlja sa mladom generacijom, to su učenici, studenti, jer naime pišemo i natječaj za njih, tako da kroz tu aplikaciju uspoređujemo izražaj, izričaj kroz stoljeća, a dok Slavic Soundwalking smo napravili nešto obrnuto, to smo prije